Malo je svećenika koje bi toliki niz godina ljudi držali u najljepšem sjećanju, kao što se pamti nekdašnjeg priskovskog župnika Juri Humara, kojeg ne spominje samo njegova župa, nego sve susjedne oko Primskovog. Kako se i danas priča, odlučio sam zapisati što ljudi i sada govore da ostane zabilježeno upomen tako izuzetnom čovjeku. U selu Sevno živi udovac Miha Mirković. U 80. godini života i u mladosti je bio kod Humarja sluga i radnik, jer se Humar malo zanimao za imanje i bio je pri njemu nekoliko godina kao mežnar, kapelan. Potražio sam ga i zamolio da mi ispriča čega se sjeća iz Humarevog života i liječenja. Kaže Miha, Humar se odjeva obično, po domaći. U nošnju suknenu od nebijeljenoga platna, jede domaću hranu, kavu pije samo ujutro. Čitav 40-dnevni post jeo bi tek toplu hranu na večer. Nikad nije išao ni gostione, o imanju se baš nije brinuo, jer je sve imao u redu, sve mu je rodilo. Okovratnik kod kuće nikad nije nosio svećenički, samo u crkvi. Ni na putovanjima ga nije nosio. Za društvo ostalih svećenika nije uopće mario i najrađe je bio sam. Samo je sa šmanskim dekanom bio prijatelj. Nosio je bradicu po obrazima, a o postu 40 dana ne bi se brijao ni brkove ni bradu. Mislim, uopće se nije brijao britvom, bojao se da se ne poreže, jer on je bio toliko magnetičan. Samo bi škarama postrigao brkove i poštucao bradu. Priča se da je zbog brade bio pozvan na red u škopljanstvo, u nadbiskupiju, u biskupiju, samo je rekao, što vas se tiče moja brada? Od kuće bi odlazio često i nije ga znalo biti po cijeli tjedan. Kad bi se vratio, donio bi novac i svega ga upotrijebio za crkvene potrebe, za popravke. Nikad nije tražio od svojih vjernika župljana. Sve je išlo iz njegovog džepa, osim jednom za zvonik. Staroga Mihu, priča on, jednom su jako boljele oči, pa je Humar samo jednom mahnuo rukom. Prodorno ga pogleda u oči onako kako je gledao u kruh kad ga je blagosiljem magnetizirao. Dao mu i papirić kojeg je trebalo navlažiti jezikom i 9 noći stavljati na oči. Pozdravio je. Mihu oči više nisu boljele i sada u 80. godini uopće ne treba naočale. Pokretom ruke dijete je riješio ospica. Jednu cijelu obitelj riješio je, nekoliko puta prešao im po tijelu od svih njihovih boljki koji su imali svaki ponaosob. Rješavao je štetočine po vrtovima i poljima, liječio je životinje. Bio je jedan slučaj kada je neka djevojka došla prositi lijek za svoju mamu. Putem do kuće bome je ona pojela, pa je sama teško oboljela. Jednom je ozdravio rane po licu, drugom hripavac, trećem grlobolju, sve to blagoslovljenim bombonima od melise. Pomagao je ratarima oko usjeva, davao im razno razne savjete. Jednom su mladići bučno dugo u noć grajali u blizini, pa župnik nije mogao spavati. Tako je učinio da se nisu mogli do jutra pomaknuti s mjesta, ni otići iz župnog dvorišta. To više nikad nisu ponovili. Budući da je liječio bez naplate, to doktorima nije odgovaralo. Tako da su ga prozivali, pa čak i politički proganjali,
morao je dolaziti pod vlast u Litiji. Kad je došao u ured, tako su ga se prepali da su popadali po podu. Možda to baš i nije posve točno, ali tako su mi pripovijedali. Jednom su po njega došla dva oružnika. On im je rekao, neka pričekaju. A bome, oni su cijelo popodne hodali u krug. Poslije im je posluškinji poručio, neka idu. A ako opet dođu, još gore će proći. Prema prosjacima je bio vrlo milostiv. Jednom je na izjavu da nema ni krajcara u džepu, osobi je rekao točnu svotu koju u džepu skriva. Prosjak ga na to zamoli za oprost, a župnik ga uputi na oprost od Boga, jer je tako ružno lagao. Šmanski dekan je imao psa i Humar je blagoslovio komadić kruha, pružio dekanu i rekao da da psu. Pas je taj komad odmah pojeo. Kad mu je župnik bacio blagoslovljeni kruh, pas ga je onjušio i pobjegao. Kaže Miha, ura bi se zaustavila kad bi je Humar pogledao. Kada je i Rado predviđao, Mihi bi rekao, ti, Miha, ti ćeš doživjeti da ljudi po zraku lete, da zrakom lete i mrtve ptice. Nije prošao jedan dan u godini da netko ne svrati po neku pomoć. Često mnogo njih u jedan dan. Neki su i noćivali u okolnim sobama, po selima, koji su stizali iz dalekih krajeva, iz Hrvatske, Bele krajine, Kočevja. Ljudi bi nosili različite stvari na blagoslov, kruh, šećer, biljke ubrane usput za životinje. On sam je najčešće i najrađe blagoslovio papir. Imao je knjigu iz koje je iskidao listove, blagoslovio i dao ljudima. Isto je činio i sa raznim sjemenjem da bolje rodi. Blagoslovio je svo kamenje i groblje ispred župnog sjenika i govorio ljudima da uzmu po kamen. Prošla je godina, neka starica tražila gdje mu je grob, da mu zahvali na grobu jer ju je u mladosti iscijelio. Tako se sjeća Miha što se župniku događalo. Evo jednom kad je putovao onako skromno i siromaški odjeven, nije se nikako moglo prepoznati da je svećenik. Išao je vlakom na Štajersko, a na posljednjoj stanici čekala ga je kočija. Kočijaš koji ga je čekao nije vjerovao da je on taj gospod, nije ga htio pustiti u kočiju i čak bičem krenuo na njega, zaprijetio da će ga otjerati. Onda Humar izvadi okovratnik iz džepa i momak je shvatio da je to taj koji ga čeka. Na koncu još i ovo, reče Miha. Prva je služba bila njegova kapelanska u Adlešćih, gdje je službovao od 848. do 850. u vrijeme kada se ukidalo kmetstvo. Kako je Humar vidio da seljaci svejedno idu na tlaku, upozorio ih je i upoznao sa zakonom po kojem oni to više nisu dužni. To su čuli neki službenici, neki hočevar i tužio ga je krupu u okrugu u Beloj krajini. To je bilo dovoljno da krene tužba u Ljubljanu i premješten je u Čremošnjice. Od tada je krenuo na Primskovo. Ovo je mala zabilješka o velikom čudotvorcu i iscijelitelju, skromnom gospodu s Primskova.